Pozdrav dragi sedmaši, danas nastavljamo sa zavisno složenim rečenicama. Jučer smo pokazali da su to složene rečenice u kojima su dvije surečenice u odnosu zavisnosti, dakle jedna je glavna, druga je zavisna, jedna može biti samostalna, druga nije samostalna i ta nesamostalna rečenica određuje vrstu zavisno složene rečenice. Mi ih još ne znamo određivati, ali ćemo danas pokazati na koji se način one određuju i ja ću od vas tražiti da ih prepoznajete tek onda kad ćemo ih jednu po jednu učiti. Odrediti vrstu zavisno složene rečenice je složenije i teže nego odrediti vrstu nezavisno složene rečenice. Jer kod nezavisno složene imamo veznike po kojima ih prepoznajemo i to je zapravo, moramo znati svega 20 veznika i moramo znati kojoj vrsti ti veznici pripadaju i to je praktički to što se tiče određivanja vrste. Kod zavisno složenih rečenica stvari nisu tako jednostavne jer ih ne prepoznajemo po veznicima, iako postoje veznici između tih surečenica. Mi ih prepoznajemo po tome što razumijemo rečenične dijelove i njihovu ulogu u rečenici. Dakle, u zavisno složenoj rečenici glavna surečenica ima zavisnu uz sebe i ta zavisna se ponaša kao neki rečenični dio glavne surečenice. Zbog toga, to smo jučer rekli, postoje po vrstama subjektna, predikatna, atributna, objektna i razne priložne zavisno složene rečenice. Uzet ćemo sad udžbenik, tamo gdje smo stali, dakle na stranici 82. u vašim udžbenicima. Stali smo na temi vrste zavisno složenih rečenica i ovdje imamo nekoliko primjera u kojima ćemo pokazati što to znači uvrštavanje surečenice na mjesto nekog rečeničnog dijela. Rekli smo isto tako, ponovili smo da se zavisno složene rečenice sklapaju uvrštavanjem. To uvrštavanje je ključno za razumijevanje zavisno složene rečenice. Dakle, ako je neka rečenica zavisno složena predikatna, to onda znači da se zavisna surečenica u toj predikatnoj rečenici, znači zavisni dio, se u glavni dio uvrstio kao predikat ili kao dio predikata. Te detalje ćemo objašnjavati kod svake vrste rečenice. Promotrimo primjer. Imamo za svaku ovu rečenicu po dva primjera, zapravo dvije rečenice koje su jako slične. Imamo rečenicu za ovu predikatnu, priča je zanimljiva i priča je da bih ju stalno čitao. Sadržaj tih dviju rečenica su u principu isti. Dakle, možemo reći priča je zanimljiva i priča je da bih ju stalno čitao. Rekli smo zapravo isto je značenje rečenice. Ili barem jako slično. Međutim, ako gramatički analiziramo ova dva primjera, prva nam je rečenica jednostavna. Ona je jednostavna jer ima samo jedan predikat, taj predikat je zanimljiva. Dakle, samo je jedan glagol. Taj predikat, odmah vidimo, da je imenski. Sastoji se od pomoćnog glagola biti, sam si je, smo ste su, jeli? I zanimljiva, dakle, to je po vrsti riječi pridjev. Sjećamo se, imenski predikat je pomoćni glagol biti i neka imenska riječ. Može biti imenica, pridjev, zamjenica ili broj, to su imenske riječi. Taj predikat je zanimljiva. Mi možemo iskazati i kao cijelu surečenicu. Dakle, mi možemo reći priča je, to nam je sad glavni dio ili glavna surečenica, da bih ju stalno čitao. Umjesto zanimljiva, mi smo rekli cijelu surečenicu da bih ju stalno čitao. Kako znamo da je to surečenica?
Pa znamo zato što u njoj imamo još jedan novi predikat. Imamo jedan predikat, ovaj je, sam si jesmo ste su, znači to je taj glagolski dio imenskog predikata. I imamo drugi predikat bih čitao, to je drugi glagol. I ako imamo dva glagola u rečenici, to nam znači da je rečenica složena. Glavna je surečenica priča je, a zavisna surečenica je da bih ju stalno čitao. Zapravo smo predikat proširili u novu surečenicu i tako smo dobili predikatnu rečenicu. Drugi primjer za subjektnu rečenicu. Ljubitelj kiše voli i dugu poslije kiše. U rečenici koju sam pročitao, subjekt ili vršitelj radnje je ljubitelj kiše. Ili možemo reći samo ljubitelj, da nam bude jednostavnije. Dakle, taj ljubitelj voli dugu poslije kiše. Naravno, to je ljubitelj kiše, nije, ljubitelj fotografije ili ljubitelj književnosti. To je ljubitelj kiše. I on je vršitelj radnje. I mi vršitelj radnje u ovom slučaju nismo rekli cijelom surečenicom, nego naprosto subjektom, kako inače izrečemo vršitelj radnje. I ta prva rečenica je jednostavna jer ima samo jedan predikat i on je voli. Ljubitelj kiše voli i dugu poslije kiše. Međutim, umjesto ljubitelj kiše mi možemo reći tko voli kišu, jer onaj koji je ljubitelj kiše, taj je onaj koji voli kišu. Ako tako kažemo, tko voli kišu, onda smo za taj subjekt, za ljubitelj kiše, smo koristili i predikat. Ovaj glagol voli. Znači, mi smo subjekt pretvorili u cijelu rečenicu. Tko voli kišu? To je ljubitelj kiše. U ovom primjeru, tko voli kišu, voli i dugo poslije kiše, vidimo da imamo dvije surečenice. Prva je tko voli kišu, druga je voli i dugo poslije kiše. I ono što ovdje primjećujemo je da nam je zavisni dio ili ova subjektna surečenica na prvom mjestu, a druga, ova glavna surečenica nam je na drugom mjestu. Dakle, glavna i zavisna surečenica mogu biti u takozvanom normalnom poretku, a mogu biti i u inverziji, to jest mogu promijeniti poredak. Kod inverzije, to ćemo malo kasnije i pokazati, dakle kod inverzije, kada nam je prvo zavisna pa onda glavna, morat ćemo pisati zarez, što nam je ovdje i napisano. Dakle, ako postoji to preokretanje normalnog poretka rečenice. Objektna rečenica. Svi znaju za moju zaljubljenost. Ovo je jednostavna rečenica jer je zaljubljenost imenica. To vas može možda zbuniti i mislite da je zaljubljenost glagol, međutim to je glagolska imenica koja dolazi od glagola zaljubiti se. Zaljubljenost je dakle to svojstvo onoga koji je zaljubljen. Svi znaju za moju zaljubljenost je jednostavna rečenica u kojoj je za moju zaljubljenost taj dio rečenice izriče objekt. Zapravo svi znaju za zaljubljenost. Ovo moju to je dodatak objektu. A taj dio, predmet radnje, se može izreći opet cijelom surečenicom. Možemo umjesto za moju zaljubljenost reći da sam zaljubljen. Međutim, ovdje već koristimo glagol, to jest predikat. Tako da imamo dva predikata u rečenici svi znaju da sam zaljubljen. Prvi je predikat znaju, a drugi sam zaljubljen. Dva predikata, složena rečenica, dakle ona je zavisno složena zbog toga što se ovaj dio da sam zaljubljen, koji je nesamostalan, znači ne može stajati sam za sebe, ne može biti samostalna rečenica, jer ovisi o glavnoj surečenici svi znaju, a izriče predmet radnje. A predmet radnje znamo od prije odgovora na pitanja koga što, to je ono objektno pitanje za predmet radnje. Atributna rečenica će očito proširiti atribut koji se dodaje nekoj imenici. Volim bak in džem,
bakin je atribut koji pobliže označava imenicu Jam. Sad bakin možemo izreći cijelom surečenicom koji priprema moja baka. Zašto je to surečenica? To je surečenica zbog toga što imamo ovdje glagol, dakle predikat, priprema. Volim je jedan predikat, priprema je drugi predikat, dva predikata, to je dakle složena rečenica, i imamo glavni dio volim Jam koji se dopunjuje zavisnim dijelom koji priprema moja baka, koji se prema imenici u glavnoj rečenici Jam odnosi kao atribut koji se dodaje toj imenici. Volim Jam koji priprema moja baka. I zadnji primjer. Noćas idemo na kupanje. Kad padne noć, idemo na kupanje. Već je jasno. Noćas proširujemo u rečenicu kad padne noć. I ta surečenica kad padne noć nije samostalna jer ne možemo reći rečenicu kad padne noć. To je naprosto nedovršena rečenica. Možemo reći rečenicu idemo na kupanje, to je potpuno obavijest. Međutim, kad kažemo kad padne noć, onda očekujemo još nešto. To nešto, to je onaj glavni dio. Zato kažemo zavisno složena rečenica. Dakle, jedan dio zavisi od drugome. U svoje bilježnice prepišite ove primjere. Sad ćete stisnuti pauzu, to napravite odmah da ne biste zaboravili na bilješke koje morate napisati. Poredak surečenica kojeg smo se već dotakli prije može biti uobičajeni i može biti inverzija, to je najčešće. Uobičajeni poredak je glavna pa zavisna surečenica. Prvo glavna, pa onda zavisna surečenica, onda se ništa ne događa, barem u pravopisnom smislu. Ako se dogodi inverzija, sjetite se toga, to smo učili u književnosti. Inverzija je onaj neobični obrnuti poredak riječi u stihovima najčešće. Ako prvo stavimo zavisnu surečenicu, onda ćemo morati koristiti zarez. Dakle, to je poredak u inverziji. Još se jedna situacija može dogoditi, a to je umetanje surečenice. Ako umećemo surečenicu, znači da u glavni dio ili u glavnu surečenicu onaj zavisni stavimo u sredinu, kao da ga uguramo negdje unutra. Glavna rečenica je svi smo otišli na kupanje, zavisna je surečenica kad je pala noć. Nju možemo ugurati unutra u glavnu surečenicu, pa ćemo onda dobiti svi smo, kad je pala noć, otišli na kupanje, i onda je ova zavisna surečenica unutra i mora se od ostatka odvojiti zarezima, dakle i ispred i iza. To je pravilo kod umetanja surečenice. Ova dva pravila isto tako molim da zapišete kao natuknice. Rečenice u inverziji uvijek se odjeljuju zarezom i kad je zavisna surečenica umetnuta u glavnu, odjeljuje se zarezima. Dakle, to zapišite još u svoju bilježnicu, stisnite pauzu pa to napravite odmah. I za kraj, samo kratka informacija. Zavisno složene rečenice su vezničke rečenice. Dakle, one se povezuju pomoću veznika, nisu kao rečenični niz da se samo nižu su rečenice. A u službi veznika, koji nam ovaj put ne služi tome da mi prepoznamo vrstu rečenice, nego jednostavno samo zato jer povezuje, su rečenice u službi veznika mogu biti i veznici, i prilozi, i zamjenice, i veznički skupovi. Dakle, ne mora nužno uvijek biti veznik. Za veznik, primjer, uživat ćeš ako pročitaš priču, dakle ako je veznik. Primjer za prilog, uživat ćeš kad pročitaš priču, kad, to je vremenski prilog. Primjer za zamjenicu, uživat će tko pročita priču. Dakle, tko, to je ona odnosna zamjenica. Sjećate se, ne? Tko, što, koji, čiji, kakav, kolik. Sjećate se. I veznički skupovi, dakle, to su kombinacije riječi ili više riječi koji imaju ulogu povezivanja
ili rečeničnih dijelova ili surečenica ili rečenica u tekstu. Uživat ćeš nakon što pročitaš priču, dakle ovo nakon što nam je veznički skup. Eto, to je to. Zadaća, vrlo važno, nemojte zaboraviti napisati zadaću. Imate radnu bilježnicu, imate dosta zadataka u radnoj bilježnici, danas ju morate riješiti. Danas ju riješite i molim vas da mi kao dokaz da ste ju riješili fotografirate i pošaljete u Teamse, tamo gdje ću već objaviti ovaj film. I ako nešto nije jasno sa zadacima, čujemo se na Teamsima, postavljate pitanja, pitajte, ovo je teško gradivo, ovo treba razumjeti, ako nešto nije jasno, pitajte na vrijeme. Tu sam da vam pomognem. Pozdrav, do sutra.